koji su svoje živote položili na oltar domovine, da ih nagradiš vječnim životom, molimo te. Da sam odlaz za kršćanski svijet, smiluj se svome narodu, uzviši naše molitve. Vi možete ubiti zvonike i ptice u letu, ukrasti nam sunce i svjetlo i vid. Vi možete pucati sa zemlje i zraka, vi možete more zastati zvon. Korake naše vredati iz zraka, pregaziti polja, zastaviti dom, ali uvijek će biti ona jača od lanca i rata. Jer pjesme ubiti neće, ni gromovi, ni grada. Znamo.